i udruge proizvođača lijekova Pripu. Kako nažalost već mjesecima ne nalazimo na ilazimo na adekvatan odgovor odgovornih za situaciju u kojoj se u ovom trenutku nalaze svi u lancu dobave lijekova, a to su veledrogerije, ljekarne i proizvođači lijekova. Sazvali smo u presicu da vas informiramo o trenutnom stanju. Hvala medijima na dolasku. Svrha ovog skupa je danas da zapravo ukažemo na jednu gotovo nemoguću situaciju, eskalaciju nelikvidnosti koja postoji u hrvatskom zdravstvenom sustavu, odnosno u dijelu proizvodnje, odnosno distribucije lijekova. Sigurno ćete reći, pa to je problem koji postoji već 20 ili 30 godina. Da, u bolničkom poslovanju on postoji godinama i imamo dane plaćanja koji su više struko 5, 6, 7 puta veći nego što je zakonom dopušteno. Međutim, mi vidimo zadnjih nekoliko mjeseci da taj problem nelikvidnosti ulazi također i u ljekarnički sustav. Nama je ljekarnički sustav po prodaji značajno veći nego bolnički. Možda nije poznato, ali od sredine prvog mjeseca, siječnja, znači nije došlo niti do jedne uplate, jedne kune u ljekarnički sustav od strane HZZO. Zamislite bilo kojeg poduzetnika, malog pekara, da 70 dana isporučuje kruh, a nitko ga ne plaća. 70 dana. I nema nikakve najave šta će biti u idućih mjesec ili dva dana. Zamislite veliko elektroprivredno poduzeće da 60-70 dana nitko ne plati svoje račune. Znači, želimo ukazati na nemoguću situaciju koja u cijelom hrvatskom gospodarstvu jedino pogađa sustav opskrbe, lanac opskrbe lijekova i ta nelikvidnost koja nema nigdje drugdje, znači u cijelom hrvatskom gospodarstvu, je izazvana neplaćanjem države, odnosno neplaćanjem HZZO-a i bolnica. Mislimo da je hitno da država nađe način da razgovara sa nama i da nam zapravo ponudi neko dugoročno rješenje, ali da nam kaže što će se desiti u idućih tjedan, dva ili mjesec dana, jer mi nemamo nikakvih naznaka da bi HZZO trebao početi plaćati. Svi se sjećate prije 3-4 godine vremena nelikvidnosti, situacije oko Agrokora, kada je bilo dovoljno da jedna banka, jedan dobavljač aktivira instrumente osiguranja plaćanja, zadužnicu, mjenicu i imali smo domino efekt koji je izazvao katastrofu u hrvatskom gospodarstvu. Sada je situacija slična u opskrbi lijekova. Mi smo ovdje predstavljamo i proizvođače, i distributere, i ljekarnički sektor, predstavljamo 15.000 zaposlenih u Hrvatskoj i mislimo da je nužno da se kaže što će biti sutra, što će biti za dva tjedna, tri tjedna, da li će se lijekovi plaćati ili će već za nekoliko tjedana vidjeti nestašice lijekova u hrvatskim bolnicama, odnosno ljekarnama. Toplo se nadam da u medijima neću sad vidjeti natpis da veledrogerije prijete. A veledrogerije nikad nisu prijetile. Veledrogerije su činile sve i čine i dalje sve kako bi osigurale dostupnost lijekova i kako hrvatski pacijenti ne bi ostali bez lijekova. Veledrogerije isto tako nisu birale niti politički trenutak, niti situaciju. Ako ste pratili unazad godinu dana, HUP koordinacija veledrogerija intenzivno apelira na rješenje i plaćanje dijela dospjelih dugovanja. Znači, mi ne tražimo niti subvencije, ne tražimo niti donacije, mi tražimo samo da se plati dio dospjelih dugovanja za isporučene lijekove i medicinske proizvode.